ne uvažavaju, jer ti su, znači, kad bi samo obrazovali. Ništa, ali bili su svjedoci intelektualni iznos, mnogi koji su tu. Izdrži do kraja, dostojanstveno, bez psovki i svađa, teš kako ćete učiniti. Dokaži da si jedan od tih, da si jači od tih navodnih intelektualaca. Srča, pozdrav, čovječ, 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 baš mi hvala, baš mi je ovdje. A ovo mi je i rođak, i najbolji drug, i mladost, i ovaj, ima jedna kačera ko se ovo, i ne znam, i prečno, ne znam, da se hajde, možemo, da tu što je mene ovdje. I ne mrzim. Da stvarno moram ću da poslije sad, moram se dužiti, da ću se da ću na sastanci. Prisustvo ću na sastanci. Ovo je čovjek u kog najviše ovdje, ali sam, odnešto čovjek može mi onda na svoju stranu, i to.